Narod će odlučiti. Ne bojim se ničega. Posla uvijek ima u svijetu. Kad vam se jedna vrata zatvore, druga se otvore. Evo, ovo je baš dno. Mislim, ima snimka, evo, da ipak ljudi čuju. Narod će odlučiti, narod će procijeniti i ocijeniti što smo napravili. Ali ne bojim se ničega. Posla uvijek ima u svijetu. Kad se zatvore jedna vrata, otvore se druga. Evo, ovo mora da je najjadnija državnička izjava koju sam ikad, ali ikad pročitao. Mislim, ne mogu vjerovati, evo, mozak će mi eksplodirati, ja stavim i da grunem, on te, evo, čekaj da opet pročitam na kraju svake rečenice. Dakle, narod će odlučiti, ne bojim se ničega, posla uvijek ima u svijetu, kad vam se jedna vrata zatvore, druga se otvore. Evo, ovo je baš dno. Mislim, ima snimka, evo, da ipak ljudi čuju. Narod će odlučiti, narod će procijeniti i ocijeniti što smo napravili. Ali ne bojim se ničega. Posla uvijek ima u svijetu. Kad se zatvore jedna vrata, otvore se druga. Idemo po redu. Prvo, narod odlučuje. Da, naravno da narod odlučuje, to je skoro doslovno značenje riječi demokracija. Svi znamo da narod odlučuje, bar u ideji. Čemu to naglašavati? Zašto toliki fluff, šum u kanalu, evo, napamet naučene fraze koje žderu sive stanice? Nema se ništa pametno za reći. Jedno ako vi želite reći, optimizam odlučuje, onda odgovor ne. Optimizam ne odlučuje. Drugo, ne bojim se ničega. Ozbiljno, ne bojite se ničega. Ni zmija, ni ljudi guštera, ni bolesti, ni boga, ni kineskih špijuna, ni gama radijacije, petardi. Kad neko kaže, bu, a niste očekivali. Vi ste neustrašivi, želite reći. To se onda, nažalost, stavlja u skupinu mentalnih pacijenata, pošto je strah sastavni dio svakog zdravog obrambenog mehanizma. Evo. Strah nam pomaže da ne donosimo opasne odluke, bojati se je ne samo normalno, nego i poželjno. Svatko tko se bori, se boji, jer borba izlaže osobu i njegove bližnje. Tako da u tom kontekstu mogu razumjeti da se ne bojite ničeg, ako vam je jedina borba kako se prezentirati. Treće, posla uvijek ima u svijetu. Kaže predsjednica koja poziva na borbu protiv demografskog raspada zemlje. Ne, neće ona ostati, stvoriti nešto novo sa svim znanjem i iskustvom kojim smo joj platili, da pomogne riješiti barem neki problem, možda je to baš demografiju. Neće privući u taj svoj novo stvoreni projekt, institut, fundaciju, mlade ljude koji će onda isto ostati. Ne, posla uvijek ima u svijetu, to je poruka mladima, to je jedina iskrena poruka mladima, ali ne samo njima, da čak i predsjednica zna, ako joj se neće svidjeti u Hrvatskoj, posla uvijek ima u svijetu. I to je još rečeno i bahato, i ne samo to da ima posla za konobare ili spremačice, nego za nju kao bivšu predsjednicu. Nema posla u Hrvatskoj, nego vani. Evo, zamislite da su pitali Franju što će napraviti ako izgubi izbore, da je rekao, posla uvijek ima u svijetu. Ako me neće narod, onda šta sad? Mislim, ja nitko bitan ovom narodu, ili da je meni predana u ruke neka uloga koja će uvijek biti jedinstvena. Ne, odlazim, ima se posla. I Kolinda sigurno mislim da je ona sposobnija od Franja dobiti posao vani. Ako joj neće narod, ima novih koji bi prste polizali da mogu dobiti bivšu predsjednicu Republike Hrvatske, da sa svim svojim znanjem o sigurnosnom stanju Republike Hrvatske ode rajit za njih. Jel Kolinda potpisala NDA za Hrvatsku? Mislim da bi Franju zvali, evo, nema šansa, on ne zna engleski tako dobro kao ja. 4. Kad vam se jedna vrata zatvore, druga se otvore. Mislim, ozbiljno. Misli da ćete postati predsjednica neke druge republike ili zaista izjednačavate svoju funkciju sa nekim lobističkim postom ili nekom funkcijom dužnosnika u nekoj međunarodnoj organizaciji koja je samo demokratski paravan nekom duboko nedemokratskom sustavu? Vama je ured predsjednika samo vrata. Samo nešto što eto ide u CV pa idemo dalje. Mlađe generacije žele raditi više poslova. Evo, ne zanima ih cijeli život biti na jednom mjestu. To je lame i dosadno. Vama uopće ne pada na pamet da je vaša funkcija poziv, da je njena uloga simbolična i da do takve razine simbolična, da sve ono što vi radite do sada i što ste radili u budućnosti će u biti dijela hrvatske predsjednice. Da bi svako normalno očekivao da će predsjednik države ostati i dalje stvarati tu istu državu koja ga je izabrala, a ne da će otvoriti nova vrata, posla uvijek ima u svijetu i možda se jednog dana ovdje u mirovi. Jer ova zemlja je super za bogate umirovljenike iz stranih zemalja. To je vaša poruka. Mislim, iskrena je. Jer vi isto zaista ne vjerujete u ovu državu i da će biti bolje za vašeg života.
ali nitko vas osim vašeg bosnog ega nije tjerao da se onda kandidirate, uzmite nam 5 godina života kojih je neko drugi nas je mogao predstavljati za vrijeme tih 5 godina života, tog vašeg mandata kojeg ste nazvali vratima. Mislim, kažem 5, možda će biti 10, nitko ne zna.